Rješavamo i dalje ovu državnu maturu. Zadatak 9. Kaže on ovako. Kaže, dvije kružnice diraju se iznutra, tako da manja kružnica prolazi središtem veće kružnice. Ok. I ako je opseg kruga omeđenog većom kružnicom je 100 pi centimetra, e sad bi to neke moglo zbunjivati. Meni je prvi tren bio čudno. Znači, opseg kruga većeg kruga. To je stvari opseg većeg kruga je 100 pi, koliko je opseg kruga omeđenog manjom kružnicom. Sad ima jedan smiješan trenutak, na državnoj maturi nije dozvoljen šestar. E kako ćete si vi to skicirati? To je veliko pitanje. E sad. Kako je problem? U čemu je problem, kaže moja žena? Problem je u tome kako ćeš ti to skicirati. Evo, gledaj sad, to su krumpiri. Pa što onda? Evo ga, krumpir, ovako. Ali znaš šta krumpir znači? Melje li ga ona, melje. Dakle, evo ga, to je skica. Idemo dalje. Znači, sad ćemo mi to malo bolje nacrtati. Ok, sad kad smo si napravili ovu skicu, ćete vi ovako skicirati. Znači, to će izgledati ovako ružno. Ako vam ne dozvole šestar, ne znam, to zbog nekog tamo, ali smiješno je to, ne dozvole šestara, dozvole kalkulator s kojim rješite pola zadataka. Naravno. Ok, i šta smo imali zadano? Opseg veće, znači opseg 1 je 100 pi centimetara. Opseg ove manje ćemo značiti O2. Ok, formulu za opseg kružnice imate dana u formulama, ako je ne znamo. Opseg je 2 RP, to smo učili u osnovnoj školi, pa pišemo 2R1P je 100P. Podijelimo sa 2, dobijemo R1P je 50P, podijelimo sa P i dobijemo R1 je 50 cm. Ok, dalje nam je rekao, e sad šta imamo najvažnije ovdje? Ovo je R1, jel? Znači ovo sve nam je polumjer veće kružnice. A kada ovako napravimo skicu ili sliku, jel, onda vidimo da je R1 je u stvari 2R2. To je promjer manje kružnice. Dakle, ovo je R2 i ovo je R2. I to je sad riješen zadatak. E sad, treba to skontati, jel? Ovi na nižoj razini baš ne očekuju takav zadatak, ali ne mogu svi biti zadaci onak samo da uvrštite u kalkulator i gotovo. Znači, ovo je za ove koji se bore. Poanta je da morate si napraviti skicu da dođete do ovog zaključka i dalje je lako. Jer R1 je 50, znači pišemo 50 je 2R2 podijelimo sa 2 i dobijemo 25 je R2. Znači R2, polumjer manje kružnice je 25 cm. Opseg 2 ili opseg manje kružnice je 2R2 puta pi. Znači opseg 2 je 2 puta 25 puta pi je 50 pi. I to je naš konačan odgovor, odgovor C. I to je to, ovaj stol mi se trese. Pa se onda valjda i kamera malo trese. Pogled u rješenja. 9. pod C. Točno riješen. Još puno zadataka na ovu temu, naravno imate u našoj zbirci potpuno riješenih zadataka.